Što je prirođena srčana bolest odraslih? Odrasla prirođena srčana bole znači da odrasla osoba ima defekt koji uključuje njegovo srce ili njegove krvne žile koji je prisutan od rođenja. U suštini, kada odrasla osoba ima prirođenu srčanu bolest, to znači da ima urođenu manu, ali je dosegla odraslu dob. Prema znanstvenim istraživanjima do 10 od svakih tisuću beba je rođeno sa srčanim defektima pri rođenju. Često, ti defekti rođenja uzrokuju simptome pojedinca dok je još dijete ili tijekom godina djetinstva ili adolescencije, ali to nije uvijek slučaj. Umjesto toga, neki ljudi nemaju simptome niti dobivaju dijagnozu sve dok nisu odrasli. Kada osoba ima odraslu srčanu bolest, to ne znači da ima problem sa srcem koji se nekako razvio tijekom njegove odrasle godine. Umjesto toga, to znači da je rođen s porođajnom koja je bila prisutna u djetinstvu i adolescenciji i ostala je u svojoj odrasloj dobi. Učinci prirođene srčane bolesti odraslih mogu se razlikovati od osobe do osobe, a neki ljudi ne dobivaju dijagnozu sve dok nisu u odrasloj dobi. Ozbiljnost srca ili defekt krvnih žila također mogu varirati. U nekim slučajevima može se pokazati dovoljno ozbiljnim da zahtjeva liječenje, ali u drugim slučajevima učinci su blagi i liječnici mogu odrediti da pogođena osoba ne treba liječenje. Simptomi koje osoba ima kod odraslih srčanih bolesti ovisiće o njegovom jedinstvenom slučaju i specifičnom tipu srčanog defekta s kojim je rođen. Uobičajeni simptomi, međutim, često uključuju kratak dah, umor i vježbe toleriranja težine. Neki ljudi uopće ne razvijaju nikakve simptome, dok drugi mogu imati blage, umjerene ili teške simptome. Diagnosticiranje prirođene srčane bolesti odraslih često uključuje fizičke preglede, procjenu simptoma, slušanje srčanog ritma pacijenta i obavljanje niza diagnostičkih testova. Takvi testovi često uključuju elektrokardiograme, koji koriste zvučne valove za procjenu stanja srca i intravaskularni ultrazvuk, koji koristi zvučne valove za procjenu stanja arterija. Ostali testovi mogu uključivati rentgenske snimke prsno koša ili čak kateterizaciju srca, što uključuje dobivanje slika srca iz tijela kada osoba treba tretman za odraslu prirođenu srčanu bolest, tip liječenja ovisi će o njegovom specifičnom nedostatku, kao i o njegovoj razini ozbiljnosti. Ponekad lijekovi pomažu kod takvih stanja, ali nekim pacijentima mogu biti potrebne više invazivnih postupaka. Osim toga, operacija je opravdana u nekim slučajevima.